Doživljavanje i izražavanje emocija uključuje i fiziološke promjene u našem tijelu, poput promjena u broju srčanih otkucaja, krvnog tlaka, koje se manifestira i kroz crvenilo ili bljedilo kože, zatim znojenje, probavne smetnje i sl. Sve su ove promjene pod kontrolom autonomnog živčanog sustava. Također, dolazi i do pojačanog ili smanjenog izlučivanja određenih hormona u krvi, što je pod utjecajem neuroendokrinog sustava. Odgovorite kako je vaše trenutno raspoloženje. Kako se sada osjećate? Sumorno, zadovoljno, izolirano, koristeći se skalom koja je prikazana. Na ovaj se način može mjeriti svjesni, subjektivni doživljaj neke emocije ili takozvana osjećajna komponenta. Kako se osoba u datom trenutku osjeća ili kako se općenito osjeća. Osjećajna komponenta emocija usmjerava naše ponašanje, proces odlučivanja i obradu informacija, o čemu smo govorili u prošloj tematskoj cjelini. Tako kad osjećamo neku negativnu emociju, poput straha, neugodan osjećaj služi kao znak da nam nešto iz okoline prijeti i da ćemo možda morati brzo djelovati kako bismo se zaštitili. S druge strane, kad osjećamo neku pozitivnu emociju, poput radosti, ugodan nam osjećaj signalizira da smo sigurni i zadovoljni te da slobodno možemo nastaviti s našim aktivnostima.